Stjepan Radić je od zadobivenih rana preminuo u Zagrebu 8. kolovoza. Njegov veličanstveni pogreb, na koji su pristigli deseci tisuća ljudi iz svih dijelova Hrvatske, pokazao je da se hrvatski narod nikada neće odreći radičevskih ideala. Odgovor kralja Aleksandra na nezadovoljstvo Hrvata bilo je 1929. uvođenje šestosiječanjske diktature. Srbijanska represija i privremena zabrana rada stranaka uvjerila je Hrvate da je Kraljevina Jugoslavija postala još veća tamnica naroda od Austro-Ugarske. Značajnu ulogu u razotkrivanju motiva i mehanizama tog terora imao je upravo Svetozar Pribičević, Radićev zakašnjeli suborac od 1927. godine, koga je vlast internirala i prognala u inozemstvo. Pribičević je napokon shvatio da se status Srba u Hrvatskoj može rješavati samo u Zagrebu, odnosno da ih i Beograd isključivo koristi za destabilizaciju Hrvatske. Taj politički stav najupečatljivije je sažao slavni znanstvenik Nikola Tesla, rodom iz ličkog Smiljana, u jednu jedinu rečenicu: ponosim se svojim srpskim rodom i hrvatskom domovinom. Na čelo Hrvatske seljačke stranke, poslije Radićeve smrti, dolazi Vlatko Maček, politički realist koji na posljedku provodi u djelo ono što je od Radićevih ideala u datim okolnostima i bilo moguće ostvariti. Hrvatska nije postala samostalnom državom, ali je 1939. godine izborila Banovinu Hrvatsku, autonomnu jedinicu koja se u priličnoj mjeri poklapala s teritorijima na kojemu je hrvatsko stanovništvo bilo u većini. Priznat je individualitet naroda hrvatskoga, a što je još najvažnije, formiran je, barem provizorno, i teritorij Hrvatske. Jer svaki politički narod mora prije svega imati svoj teritorij. Živjela federativna Jugoslavija! Živjela nikada pokorena Hrvatska! Do uspostave Banovine došla je dijelom i zbog slabljenja centralne vlasti u Beogradu, što je posljedica atentata na kralja Aleksandra. Njega su 9. listopada 1934. godine u francuskom gradu Marseju ubili hrvatski i makedonski nacionalni revolucionari. S hrvatske strane riječ bila o ustašama, organizaciji koja se nakon uspostave diktature i terorističkim metodama borila za hrvatsko osamostaljenje. Izvorište ustaštva je u Frankovštini, a tako se nazivala jedna od struja unutar pravaškog pokreta. Pokrenuo ju je 1895. Josip Frank, koji se radikalno udaljio od Starčevića, jer je hrvatske probitke tražio u trijalizmu i čvrstom savezništvu s austrijskim krugovima dvojne monarhije. Frankova je politika od početka bila antisrpski usmjerena, a ugnjetačka praksa jugoslavenske države jačala je to uvjerenje. Ustaše su gotovo cijelo međuratno vrijeme djelovale iz emigracije. Otuda su i godine 1941. dovedeni u Hrvatsku da bi pod pokroviteljstvom osovine upravljali nezavisnom državom Hrvatskom. Hitlerova je Njemačka napala i u 12 dana okupirala Jugoslaviju kao odgovor na puč kojim je srušena vlada Cvetković-Maček, potpisnica Trojnog pakta. Beogradski je puč dijelom bio i odgovor velikosrpskih krugova na stvaranje Banovine Hrvatske, koja je za njih bila izraz prevelikog popuštanja Hrvatima.